i samo poslužna praonica za osobna vozila i kamione Autotehnik Požega. Na benzinskoj postaji Tehnik. Evo u parku Rulaze i gospodin Željko Adžica, Grlom Veseli, Hrvatski hladnokrvnjak, oždrbljen 12.3.2003. godine od oca Zorana, majke Vilme, Tamne Dorate. Evo i posljednji u parku Rulaze pastuh Astor, on je otac od ova dva branca koje ste vidjeli u kolekciji mladih pastuha. To je pastuh je oždrbljen 29.8.2003. godine od oca Branca, majke Alke, vlasnik i uzgajivač je gospodin Pavković Damir iz Trenkova. Evo ovdje možete vidjeti znači pastuhe koji su ostavili do sad traga u uzgoju sa svojim potomcima. Evo Astor je naučio medijski bit se pokazati. Pa se hvale. U međuvremenu ću moliti da se pripremi druga kolekcija, znači vlasnike kobila sa ždrebadima, kobila hrvatskog hladnokrvnjaka, to su gospodin Mato Terzić iz Velike sa grlom Zentom i ženskim ždrebetom i gospodin Josip Sabljak iz Šumetlice, članom srednjegojske Glave Sevrea, sa grlom Bebom i trenom ženskim ždrebetom da se polako pripreme za ulazak u parku. Znači ide nam druga kolekcija, kobile sa ždrebadima hrvatskog hladnokrvnjaka. A trenutno u parkuru možete priliku vidjeti tri pastuha, pepinjera koji su ostavili tragove u uzgoju sa svojim potomcima. Astor i Sokol imaju na lijevoj strani vrata trajni žig, oznaka krug sa strelicom, znači oznaka za muško grlo, što predstavlja znači da su znači trajno ocijenjeni kao grla koja se mogu prepuštati. Više nema revizije za njih. Evo među vremenom je neko doneo ključeve Opela sa krpenim privjeskom Bekerovka. Evo, ključevi Opel su ovdje na bini, pa ako je neko izgubio ključeve od Opela sa platnenim privjeskom, neka dođe do bine.